Dragi moji prijatelji, draga moja rodbina, dragi moji vjeroučitelji, Frajozo Zovko i kolege vaše. Prije 40 godina mnogi od nas smo bili na Gračanima i slavili smo 27. rođendan Tomi. Mnoge face tu vidim koji su tada bile na tom rođendanu. Ja vjerujem da je on nas danas ovdje okupio. I zato vam velika hvala što ste se odazvali i došli da proslavimo njegov rođendan. Ja ću početi s ovom pjesmom koja se nalazi ovdje na koricama, koju smo našli u njegovoj torbi, u njegovom rokovniku koji je stalno imao kod sebe. Ja vjerujem da je on to i napisao jer toliko govori o njemu. Nije bio autor, njegov rukopis je tu. I kaže ovako: rodih se na kršu tom hercegovačkom i nosim ga uvijek u srcu mladenačkom. Rodih se, kažem, jer to nije bilo davno i svoju ljubav prema njemu iznijeću javno. Zavoljeh krš isto kao i ljude, moje slutnje k zavičaju žude. I dok srce kucat bude, nosit ću u sebi i zavičaj, i krš, i ljude. Evo, s tom pjesmom smo počeli, a ja ću malo prije što dam riječ glavnom i odgovornom za sve ovo, bratu Ivanu. Samo još reći i ovu sliku koju tu gledate, malo jednu pojašnjenje kako je ona došla tu i zašto baš ta. Jedan dan u šari, Tomislav naleti, Bog sestru, samo da te vidim, iz svog džepa vadi fotografije i kaže: pogledaj, sestro, kao za spomenik. Meni je srce prožurlo, nisam mu ništa rekla, ali ja se vama svima zahvaljujem iz dubine srca što je ova slika nije samo na njegovom groblju i na njegovom spomeniku, nego što se ova slika sada nalazi na ovom divnom spomeniku i na ovom sjećanju na njega i da ovo njegov vizionarski, kakav je uvijek bio, spomen postane trajan. Puno vam hvala na tome. Poštovani prijatelji, poštovani kolege, sve vas skupa pozdravljam u svoje ime i u ime uredničkog odbora. Drago mi je, kao što je sestra Dinka rekla, da ste se okupili, da ste nas Tomo naš ponovo okupio. Ova knjiga koja je sada pred nama, odnosno pred vama, uskoro ćete je moći vidjeti, ima i svoj moto, tako da, znači, moto ove knjige je: ljubav i dobrota nikad ne umiru, kao ni ljudi koji prenose. A vi ste ti ljudi koji prenosite tu uspomenu na njega i dobrotu koju širite među drugim ljudima. Iskoristit ću priliku i da pozdravim naše udvarnike. Prvo bi se zahvalio svećenicima u Franjevačkom samostanu, primarno svećeniku fra Joze Zovku i fra Oreču, koji su nam sad tu nazočili. Frajozo Zovko je bio duhovnik, odnosno Tomislav je bio mladi gimnazijalac. On je jako surađivao sa Frajozom Zovkom i to je ostalo u dugotrajnoj uspomeni. I Frajozo Zovko je isto napisao jedan članak u ovoj knjizi, tako da ćete moći sažetke vidjeti iz toga, a i cijelo njegovo izlaganje, a neke kratke detalje ćemo prikazati. Ujedno se zahvaljujem zamjeniku ravnatelja KBC Zagreb, gospodinu Novaku, doktoru Milu Novaku, koji je u ime ravnatelja došao ovdje nazočiti ovom susretu. Evo, da jednu diskreciju ću samo reći da ovdje prisutni Barišići od profesora Dubravka, od profesore Senine, od moje supruge, od mene, moje kćerke Marije, naše sestre Nade, da smo mi za Rebro odradili gotovo 200 godina radnog staža.
možda nema greška, samo da se zna da mi nismo tu samo od jučer danas i da smo već bila tu. Naša tradicija se u medicini nastavlja, tako da mi je drago da ste došli. Pozdrav nam je izručio i dekan Medicinskog fakulteta, koji se ispričao nije danas mogao doći. Uručili smo mu knjigu, pokazali smo mu neke slike, kada je našem Tomislavu za njegovu promociju, profesor Kerović Medicana isto uručio knjigu u Medicinski fakultet u Zagrebu sa posjetom, tako da smo mi sada Tomislavu knjigu uručili dekanu, tako da jedan recipročki smo rano napravili. Da ipak postoji jedan trajni spomen na Tomislava, s obzirom da je on svoj život zapravo veći dijelom potrošio radeći na fakultetu sa studentima, sa profesorima. Na kraju krajeva možemo slobodno reći da je poginuo na radnom zadatku. On je već kao u prvom mjesecu radnog staža, dok je bio u Dalmaciji, išli su na okružni dogovor sa profesorom dekanom Čečukom i na putu kraja njemu su poginuli. Ujedno naš Tomislav je dugo volontirao na Rebru, on je volontirao 3 godine, a ima najkraći staž, iz tog staža 25 dana je poginuo, tako da mi svoju prvu plaću nije primio. Evo, sad što se tiče knjige, možda sljedeći dio. Knjigu zahvaljujemo svim suradnicima, a evo kao autori smo navedeni Linka, ja, Miroslav i cijela naša obitelj. Knjiga i urednik je svakako, nismo rekao, Ljubo Krmek, književnik koji je ovdje nazočan. Lektorica je profesorica Marijana Krmek. Grafičke pripreme napravio Tomislav Babić, to je bila napravio vrhunski, iako to je prva knjiga koju radi, ali za svaku je mogla različila je sve novi. Nakon Hrvatska područje, Print Zagreb. Knjiga sadrži 487 stranica, ima negdje oko 470 slika. Upisano je knjiga bilo već 31 autor, koji većina su tu, neki nisu mogli doći pa se ispričavaju. Knjiga je podijeljena na 3 poglavlja. Kao što vidite, jedan naš grb crven, bijeli, plavi, sjećanje na tomu, prvi dio, drugi dio Tomino podrijetlo, Rakitna obitelj i treći dio uspomene na tomu, to što su slike i neka sjećanja koje smo našli u njegovoj torbi i ono što smo mogli naći u svojim uspomenama. Ovu knjigu posvećujemo našim roditeljima, Dragici, pokojnom tati Josipu, u znak zahvalnosti što su nam darovali Tomislava za svoju ljubav koju su svima nama nesebično pružali. Neka ova knjiga bude utjeha njihovoj beskrajnoj tuzi i boli koju su proživjeli njegovim predanim odlaskom. Evo, zahvalnost od svih nas. Ujedno se zahvaljujemo književniku Ljubu Krmeku i lektorici Marijani Krmek u velikom trudu u pripremu ove knjige. Zahvaljujem se i recenzentima, od kojih su tu profesor Miro Jakovljević, književnik Ljubo Krmek, docentica Jadranka Pavić se ispričala, a u njeno ime će nam se, nadam se, moći obratiti Vlado Čutra, koji je u Šibeniku pa se nije mogao doći, ali ako ne mogu se on vezano uključiti, poslao mi je svoje osvrt, da ću ga pročitati. Zahvaljujem i gospodinu Mirkoviću i M-Printeri koji napravio jedan tisak. Zahvaljujem svim autorima koji su doprinijeli da ova knjiga ulika svijetu dana, kao i onima koji naše rad u tomu nose u svom srcu i mislima. Evo, nakon ovog uvodno riječi, ja bih dao riječ Ljubi Krmeku, književniku i uredniku ove knjige. Lijep pozdrav svima. Ja sam zapisao ovo što bih večeras rekao, jer da sam ovako govorio bez zapisanog, onda bi vjerojatno lutao, jer pokojno Tomislava
davno zapisao. Život je san, a smrt je buđenje. Ako se povedemo za njegovim riječima, moramo se zapitati umire li čovjek fizičkom smrću sasvim i definitivno. Ili naš život samo san, ili je naš san bezmjeran. Ili naš ovozemaljski život ograničen isključivo na materijalnu i tjelesnu dimenziju. Mi kršćani u smrti vidimo vrata kroz koja prolazimo pravi i autentični život. Kroz ta vrata prošao je 25. kolovoza 1985. Tomislav Barišić. Njegov odlazak u beskrajne prostore vječnosti, gdje duševna sloboda počinje popraćene tjelesnim i duševnim patnjama. Kako njegove uže i šire obitelji, tako i kod mnogobrojnih kolega, prijatelja, profesora i poznanika. Dostojno je ispričan na Bosanskom groblju, gdje mu je obitelj podigla i spomenik kako se to i običava. 40 godina nakon Tomislavovog preradnog odlaska, njegova obitelj mu podiže i drugi spomenik njemu. Da, trebalo bi proći vrijeme, trebali su donekle cijeliti rane kako bi došao trenutak za ponovno oživljavanje uspomena trenutak. Trebalo je baš toliko 40 godina. Kako su to i sada uspjeli, znači oni koji su među korice ove knjige stavili sebe kroz tomu i tomu kroz sebe. Svjedoci smo svakodnevnih odlazaka rodbine, prijatelja i poznanika, koji se u većini slučaja spominju u jedno određeno vrijeme, a nakon toga nastane muk u njima kao da ih nikada Bog nije ni dao. Čast iznimka. S pokojnim Tomislavom Barišićem nije tako, on spada u ove časne iznimke. Knjiga koju imate ispred sebe dokaz je za izrečenu tvrdnju. Plod obiteljskog zajedništva, ljubavi, zalaganja, ponosa i napora utkane u stranice ove knjige i biti će trajni jamac da Tomislav nije i neće pasti u zaborav, da će ostati i svjedočiti u jednom jedinstvenom ljudskom životu. Svojevrsni je to zbornik radova koji su napisala Tomislavova braća i sestre, brojne kolege, suradnici i prijatelji, gdje je svatko od njih donio ponaosob svoje uspomene na njega. Što bih osobno mogao reći o ovoj knjizi, a ne upasti u stupicu sebe hvale, u koju se često upadne kad se treba govoriti o nekom. Pokušat ću biti objektivan. U netom rođenom zamislu obitelji Barišić o jednoj knjižici u kojoj bi zapisali svoje uspomene, to u nju stavili i učuvane fotografije u pokojnom Tomislavu, svetog poznanstva s doktorom Ivanom, upretog se i sam. Da bih ublažio onu otrcanu kako zađe u knjigu kao Pilatu vjerovanje, radije bih izgovorio da sam zašao kao pacijent među doktorima. Knjiga je podijeljena na 3 poglavlja. Prvi dio koji nosi naziv Sjećanja na tomu sastoji se od 32 ispovijesti, svjedočenja o životu i radu Tomislava Barišića, koji je osvjetljen obiteljskom i prijateljskom pozornošću. U drugom dijelu, nazvanim Tomino podrijetlo, Rakitno i obitelj, osim uspomena na Dragicu i Josipa Barišića, Tomine roditelje, pronašli su svoje mjesto neke povijesne i ine datosti kroz koje je prolazio čovjek na širem poštuškom prostoru. Treći dio uspomena na tomu sadrži uščuvane uspomene kao Tomin diplomski rad, osobne isprave, sadržaj iz njegove torbe, te brojne slike iz njegovog fotoalbuma koje potvrđuju sve ono što je o njemu napisano, pa i više od toga. Čitajući po više puta pristigle tekstove, često i sa suznim očima, upoznavao sam Tomislava. Hercegovina je uvijek gađala talente. Tomislav Barišić je imao više Bogom danih talenata. Između njih izdvojio bih ljubav. Tomislav je bio pun ljubavi. Ljubio je sve ljude, bez predrasuda. Provodio je himnu ljubavi iz prve Pavlove poslovice upućene Korinčanima. Ljubav je strpljiva i dobrostiva. Ljubav nije zavidna. Ljubav se ne hvasta ni pušte. Nije nepristojna, ni sebiljna. Nije razdražljiva ni zlopamtljiva. Ne raduje se nepravdi, raduje istini. Sve pokriva, sve vjeruje, svemu se nada, sve podnosi. Tomislavovo srce je bilo veliko. Iskreno je volio ljude i ljudi njega. Bio je omiljen u društvu. Vjernik, veseljak, skroman, optimist, radišan, marljiv, pošten, strpljiv, tolerantan, blag, običan, originalan i neponovljiv. Svoja znanja i spoznaje nije ljubomorno čuvao za sebe, nego ih je dijelio ne štedeći ni vremena ni truda. Pritom često zaboravljajući na svoje potrebe. Staloženo i mudro slušao probleme i davao savjete. Bez obzira koliko se o njemu zapisalo, stalno se čini kao da bi se imalo još to šta za reći i dodati. I do
dodavat će svi oni koji su zapisali slovo o njemu, kao i svi oni koji su ga poznali, a pročitaju ovu knjigu. Vjerujem da bi Tomislav bio ponosan na obitelj, kolege i prijatelje kada bi vidio ovu knjigu, kao što bi bio ponosan na sve ono što je u životu radio. Ma zapravo vjerujem da je jest ponosan i da ovim trenucima na samo Bogu znani način ponosno gleda na svoju obitelj, znajući u konačnici da je u svom kratkom životu proživio nečih 10. Zasigurno svjestan da je bio i ostao jedan od najdragocjenijih spona obitelji Barišić. Pitam se što bi rekao za knjigu, za namjer, za autor. Vjerujem da bi izustio, a nemojte ljudi, ja to ne zavređujem. U ovoj jubilarnoj godini 1100-godišnjici Hrvatskog kraljevstva, imena našeg prvog kralja Tomislava s mačem u ruci i 40-godišnjici odlaska našeg Tomislava s fotografskim aparatom u ruci, osjećajmo ponos i duboku zahvalnost što hrvatske majke rađaju takvi sinove. Na kraju bih osobno odao priznanje svima koji su sudjelovali u rođenju ove knjige, koju s najtoplijim prijateljstvom, susretljivošću i gostoljubivošću predajemo prijateljstvu na uvid. Od srca Tomislavovski. Hvala vam. Poštovane dame i gospodo, dragi kolegice i kolege, dragi prijatelji, poštovani dragi hercegovački prijatelji, sad srdačno pozdravljam obitelji Barišić, se zahvaljujem da su mi pružili ovu priliku da ja sudjelujem u stvaranju jedne izvrsne knjige koja je estetski tako lijepa da kad je vidite, dakle, u vama se pojavi jedan tako veličanstven doživljaj, ali koja nosi važne poruke kako da gradimo jedan bolji svijet u sebi i oko sebe. Tomu sam upoznao prije više od 40 godina. Dakle, ja sam tada vodio jedan projekat Mladi za mlade u prijateljstva gdje studenti medicine, psihologije i socijalnog rada pružali pomoć, dakle, drugim studentima, gdje smo imali grupe susretanja, grupe, dakle, druženja. Svi sa našim pacijentima u grupu smo imali svoje večeri gdje su čak i naši pacijenti, dakle, posluživali kavu, čaj, gdje se sviralo, plesalo, gdje su bili posve uključeni, dakle, među studente i onda vidite kako nema velike razlike, dakle, da ljudi koji imaju mentalne poremećaje mogu izgledati sasvim normalno ako ih sredina prihvati. I to je bilo revolucionarna ideja za to vrijeme, a Tomo je bio jedan od glavnih lidera u tom programu. On je, vidjet ćete u knjizi, napisao svoj diplomski rad na tu temu, prezentirao je i rezultate na psihijatrijskim kongresima, iako je bio još student tada, a njegove kolegice i kolege koji su nakon studija otišli raditi vani su vidjeli 10 godina nakon toga, su onda znali reći, pa vidi ovo što sad rade u Njemačkoj, dakle, pa mi smo to radili 80. godina. Na našem životnom putovanju susrećemo razne ljude, neki su nam pravi blagoslov, dakle, oplemenjuju nas. Jednostavno, kad sam sreo Tomu, nešto je kliknulo između nas i mi smo se tako lijepo nadopunjavali. Dakle, nisam morao ni reći, dakle, što bi trebalo napraviti, već bi on to izgovorio i pokrenuo aktivnosti, a imao je ogromnu emocionalnu i socijalnu inteligenciju i tako je povezivao ljude, što ćete isto vidjeti na slikama. Vidjet ćete toliko sreće na mladim ljudima, na njegovim studentima i kolegama, ali isto tako vidjet ćete kako je bilo druženje između nas nastavnika, dakle, i studenata. Tako da ova knjiga je jedno svjedočanstvo, ne samo jednom vremenu, nego i ne samo obitelji Barišić, koja je jedna divna obitelj. Dakle, izgubio sam Tomu, velikog prijatelja, a onda sam dobio velike prijatelje u obitelji Barišić, koji su uz mene, iz moje obitelji, uvijek bili, dakle, nismo ih trebali zvati kad nešto treba, uvijek su, dakle, bili tu. To su poruke, dakle, za jedan bolji svijet. Ljudi su danas nekako usamljeni, otuđeni jedni od drugih, a sa Barišićima to jednostavno ne možete biti ni otuđen, ni usamljen. Oni vam uvijek nude ono što je poruka ove knjige, ljubav, dakle, i dobrotu. Najbolje je da ova knjiga sama o sebi govori. Vidjet ćete mnogi od vas sebe kad smo svi bili mladi. Dakle, knjiga nas i danas povezuje. Neke kolege nisam vidio desetljećima, neke od njihovog studentskog razdoblja, pa kad sam ih vidio u ovoj knjizi,
vratio sam se u to vrijeme, tad sam bio puno mlađi, sretan, pun životne energije, dakle, naravno i danas sam Bogu zahvalan da sam doživio starost, dakle, jer mnogi to ne dožive, dakle, ali sigurno u tome hoćemo li nešto doživjeti ovisi kakve mi ideje slijedimo, dakle, slijedimo, a ono što smo mi